Jel osjećate da je to, da, da je s njegove Ma, strane... Slišaj, čovjek, je, čovjek je, on, on mislim, zalutao nogomet. Prvo, on nikad nije imao, bio je jedan cimer njegov je rekao mi je što znaš šta, on nikada nije gledao Hajduka u Sarajevu, studiraju u Sarajevu. Uh Kada -huh. nikada nije studirao. Mislim, njega je dova jako zato što je on bio njegov čovjek od povjerenja uh -huh. i on je sad dole, dole zaluta u nogomet. E sada, uh, bliže će se kraj moj doli mandat, onda smo igrali protiv Belupa gore za kup, i, ovaj, I mi smo tu utakmicu ostali bez dva igrača, e, jonjiću i, i Miloviću su razbijene glave po snijegu, od koljena i tako da smo ostali bez dva stopara. E, izbacim igrača, sa deset igrača smo dobili, dobili gublja nula, preokrenuli na 2-1 nikome u Splitu od predsjednika, nikome nikom nikom nije dočekao, je rekao bravo, sutra dan ono na sastanku, jedino je naš Ljubo Pavasević gore bio na utremi, kaže svaka ti čas, niko ti ništa ne može. Mislim, to su mi sad dobile one riječi koje su me upočivali, ovo šta će biti sutra. Aha. E onda igramo sa Velupom rezerv, u doli u, u revanš, i 1-0 smo, mislim, gubili, gdje je bilo 1-1 jedan, prvo jedan probleme. I onda dođe Marin, mene doli, ovaj, kaže šta je ovo treneru? Onda sam ga lipo poslao onu stvar, onu stvar i onda je rekao da ne može s raditi, sam ga poslao u tu, ja sam ga poslao sto puta. Znači, klub, je, klub se ne vodi na takav način. Klub se vodi da diše sa klubom u dobru i u zlu